Dobar večer, drage gledateljice i gledatelji, dobrodošli u još jedno koktel druženje u programu Osječke televizije. Nadam se da ste se udobno smjestili u vlastitim naslonjačima i da ćete u sljedećih 50 minuta, koliko ćemo se družiti, zaista uživati onako kako smo mi to zamišljali da će biti u proteklih tjedan dana od našeg prošlog susreta. Jako puno tema i jako puno zanimljivih gostiju smo pripremili za danas. Prema tome nećemo, što bi se reklo, časiti niti časa, nego ćemo odmah krenuti kako bi ovaj pjesak u našem pješčanom satu procurio onako na vrijeme, što se kaže, i da sve stignemo napraviti baš onako kako smo i zamislili. Nadam se da ćete time biti zadovoljni. Za početak današnje priče, današnjeg TV koktela, pričat ćemo o amaterskom kazalištu, a što se mene tiče, ne poznam aktivnije amatersko kazalište od onog Retkovačkog koje nosi ime Mike Živkovića, a kad je u pitanju ovo kazalište, onda već znate da je s nama umjetnički voditelj Marko Sabljaković. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledateljima. A dobrodošlicu želim i gospođi Mariji Mrvičin, članici programskog vijeća, onoga o čemu ćemo mi zapravo zboriti večeras, a to je smotra kazališnog stvaralaštva Vukovarsko-srijemske županije. Dobro večer. Dobro večer i vama. Gospođo Mrvičin, vi ste prvi put s nama u emisiji kada je ova tema u pitanju. Kako se osjećate? Pa osjećam se ugodno, vrlo ugodno. Prvi puta s vama. Da, s vama, ali da. Ali zajedno smo već da razgovarali na Osječkoj televiziji upravo o ovoj temi. Da, prvi puta u mojoj emisiji. Hvala vam na tome. U svakom slučaju obogatit ćete ovaj koktelčić jednim amaterskim, ali samo o tome smo već, Marko, pričali. Samo u tom nazivu je amatersko i ja tu zaista iščitavam jednu profesionalnu notu i jedno profesionalno zadiranje u kazališnu sferu. Pa ako smijem evo nešto samo reći i nadovezati se na vas, a to je da taj naziv amatersko je naravno ono što mi ne možemo pobjeći od toga da to tako uistinu i jest, i mi jesmo amateri, ali možda amateri, oni koji ne znaju o čemu žele govoriti večeras ovdje ili ono o čemu žele raditi. Jasno. Prije ovoga. Mi smo amateri koji znamo što radimo i zbog čega radimo, a to je naravno ljubav prema kazališnoj umjetnosti i mislim da to radimo na jednom vrlo visokom nivou amaterizma. To je ono što je jako, jako bitno, a zapravo rezultat tog predanog rada bit će i 28. smotra kazališnog stvaralaštva. Gospođo Mrvičin, što nam donosi? 28. kazališna smotra nam donosi 15 predstava ove godine, dvije izložbe fotografija, donosi nam jako puno radosti, veselja u naše malo slavonsko mjesto. Jer to naši Retkovci žive za ovu smotru, povezani su naša publika, povezani su naši gosti, željno ih očekujemo. Što se tiče organizacije, uspjeli smo sve privesti kraju. Tako da što se nas tiče, smotra može početi. Kad zapravo starta? Kazališna smotra 28. po redu u Retkovcima tradicionalno započinje zadnju subotu u prvom mjesecu, to je dakle 30. siječnja ove godine, a završava 21. veljače, točnije u nedjelju 21. veljače. Evo nepunih mjesec dana, bogatog i raznolikog programa, kojeg evo ja vjerujem da ćemo moći i malo detaljnije predstaviti gledateljima. Ako nam to naravno dopustite, on uistinu jest bogat, ali to je čar ove kazališne smotre koja moram istaknuti da se ove godine održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, koje smo putili molbu za pokroviteljstvom, što je ona s veseljem i s radošću prihvatila i evo time odala veliko priznanje i podršku po prvi put kazališnim amaterima Slavonije i Baranje. Ja slobodno mogu evo to reći, Slavonije i Baranje, ali i cijele Hrvatske. 15 predstava u nešto malo manje od mjesec dana. Rekli bismo za svakoga po nešto, ali opet ne toliko gusto da se ne može stići s jedne predstave na drugu i obaviti sve ono što se u danu obaviti mora.
Naravno, na sve će gledatelji moći stići, nema nikakvih preklapanja, smo zato smotru svake godine rasporedimo da ona traje 4 vikenda za redom, da publika se može organizirati i pogledati sve što nudimo u programu. Pa evo, ja bih spomenuo dakle, da u subotu 30. siječnja od 18.30 je izložba fotografija pod nazivom Kazališni vremeplov naše drage prijateljice i dugogodišnje suradnice gospođe Silvije Butković iz Đakova. Kazališni vremeplov je izložba fotografija predstava koje je ona fotografirala u Retkovačkom kazalištu, odnosno Retkovačkih predstava od 2009. godine, a ujedno je njezina 15. samostalna izložba. Potom izložba Skulptura i reljefa Dejana Durakovića, akademskog kipara i profesora na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. U 19. sati će započeti svečanost otvorenja, a nakon svečanosti otvorenja kazalište Mika Živković Retkovci tradicionalno premijerno odigrava predstavu. Ove godine je to... Tako je, mi domaćini u revijalnom dijelu. Ove godine je to čudo u Poskokovoj Dragi, tekst Ante Tomića, čiju dramatizaciju potpisuje Željko Dovičić-Pleština, a evo u mojoj adaptaciji, prilagodbi i režiji. U nedjelju 31. siječnja Gradsko kazalište Jastrebarsko predstava Iza kulisa, potom u srijedu 3. veljače Gradsko amatersko kazalište Županja, to je program za najmlađe, predstava Kraljevski festival, petak 5. veljače Gradsko kazalište Beli Manastir, dnevnik Ane Frank. U subotu 6. veljače Gradsko kazalište Mladih Vitez, predstava Šmizle, ženski bend. Nakon toga kazalište Mika Živković Retkovci, predstava Bratinke. U nedjelju 7. veljače pozorište Branislav Nušić iz Šida i Srbije, predstava Portret maligne ćelije. Dalje se nastavlja program. 10. veljače Dječje kazalište Branka Mihaljevića iz Osijeka i Gradsko kazalište Joza Ivakić iz Vinkovaca u koprodukciji sa predstavom Pinokio. U petak 12. veljače imamo izložbu fotografija 27. smotre kazališnog stvaralaštva Vukovarsko-srijemske županije u organizaciji kazališta Mika Živković i fotokluba iz Vinkovaca. Ujedno im se zahvaljujemo. Jedno prisjećanje zapravo na ono prošlogodišnje. Da. U 19. satima Mrak teatar iz Županje, predstavu Marika. U 20.15. kazalište Mika Živković Retkovci, predstava Otrov. Subotu 13. veljače u 19. sati kazališna družina kulturno-umjetničke udruge Seljačka sloga iz Nedelišća, Mladoženja Barlion. U nedjelju 14. veljače Gradsko kazalište Đurđevac, Večera s carem. U srijedu, ponovo za najmlađe, 17. veljače Gradsko kazalište Beli Manastir, Luskasti klauni. U petak, 19. veljače, satiričko kazalište Mladih Slavonski Brod, Hamlet u pikantnom umaku. Subota, 20. veljače, dramska sekcija Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Didak iz Župe Gradniči iz Bosne i Hercegovine sa predstavom Učiteljice. I nedjelja, 21. veljače, To smo mi, završna večer. U glavnim ulogama igraju Tatjana Bertog-Zupković, Ines Bojanović i Vladimir Tintor. To su naši gosti, profesionalni glumci i ostali glumci kazališta Mika Živković iz Retkovaca. Te večeri bit će dodjela nagrada i diploma za najuspješnija glumačka i druga ostvarenja, dodjela posebnih priznanja za izniman doprinos i pomoć u razvoju kulturno-umjetničkog amaterizma Vukovarsko-srijemske županije, bit će proglašenje najuspješnijih predstava i svečano zatvaranje 28. smotre kazališnog stvaralaštva Vukovarsko-srijemskoj županiji. I naši pokrovitelji uz predsjednicu države su Vukovarsko-srijemska županija i općina Ivankovo. Da, zapravo bez te potpore bilo bi puno, puno teže organizirati cijelu priču. Bilo bi vrlo teško zapravo organizirati, zato im se od toga na srcu zahvaljujemo se. Tko će odlučivati o tome tko je najbolji po 28. putu? Ove godine članovi prosudbenog povjerenstva su Selena Andrić, koja je ujedno i predsjednica stručnog prosudbenog povjerenstva, mlada glumica, akademska glumica i asistentica na Umjetničkoj akademiji u Osijeku, potom Ivan Čačić, glumac Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i dvoje mladih glumaca Retkovačkog kazališta, Zdravko Šinjori i Martina Ištaković. Oni neće biti u sukobu interesa. Neće biti u sukobu interesa zato što kazalište Mika Živković Retkovci kao domaćini revijalno otvaramo Retkovačke kazališne susrete. Ne natječemo se za nagrade, jer smo organizatori ujedno i domaćini ovog festivala.
Sjajno. Dakle, mislili ste o svemu. Povjerenstvo za odlučivanje. Samo naglasiti zašto neće biti u sukobu interesa, malo ste sad tu zapravo pitanje. Ono što je bio i prijedlog prošlih godina dok je prosudbenim povjerenstvom predsjedavala gospođa Mira Perić, glumica i profesorica iz Osijeka. Njezina želja je bila da se još tada uključe glumci Retkovačkog kazališta, pa evo i Marija Mrvić je bila članica prosudbenog povjerenstva, mm-hmm. kako bi na taj način kroz rad u prosudbenom povjerenstvu stekli dodatno znanje i iskustvo koje mogu promijeniti u svom glumačkom i kazališnom radu, u svom kazalištu, odnosno u kazalištu Mika Živkovića u Retkovcima. Igrate li vi možda u predstavi? Poskokova draga. Da, ja igram hrvatsku braniteljicu. Hrvatsku braniteljicu, da. Bravo. Da. Redatelju poštovani, kako ste vi evo za kraj razgovora iščitali Antu Tomića? I kako ste ga prilagodili za Retkovačku scenu? Marija je već spomenula da igra hrvatsku braniteljicu, već je tu jedna adaptacija, prilagodba u samome liku. Ja sam ga iščitao na jedan svoj način, odnosno svoje viđenje Poskokove drage, koju sam pokušao adaptirati i prilagoditi u jedan neodređeni neutralni prostor. Dakle, ne događa se radnja u Dalmatinskoj Zagori. Po meni Poskokova draga postoji bilo gdje i svugdje u Hrvatskoj, tako da je ona smještena... Pa i u Retkovcima. Dakle, publika će moći se vrlo lako poistovjetiti s mentalitetom tih ljudi iz Poskokove drage i s onima koji se pojavljuju, dakle, kao urbaniji, civiliziraniji tipovi, a mislim da će se tu onako pronaći vrlo zanimljivih likova koji će ovu priču prožeti na onako jedan zanimljiv, duhovit način. A Tomićev tekst je bio sjajna izvrsna podloga za to. Ma svaka čast, sjajno. Hrvatska braniteljica jamačno ima neko odlikovanje na svojoj odori i vi imate jedan badge. Ovo je naš badge naše kazališta. Da, da. Odlično. Naše smotre, da. A to je čisto to je ovo. Radi probe, jel tako, kad obučete odoru Hrvatske braniteljice. Da, kako stoji. Da, da. Da, da. Hvala vam lijepa Marko i gospođo Mrvićin na gostovanju. Vjerujem da će i naši gledatelji, ali i vaši redovni posjetitelji doći posjetiti ovu 28. smotru, uživati barem u dijelu programa. Vjerujem da nisu svi zapamtili naizust i da ne mogu sada interpretirati raspored ovaj koji smo čuli, jer ima puno toga, ali gdje mogu kliknuti i pogledati? Možda mogu na našim Facebook stranicama kazalište Mika Živković Retkovci, isto tako i na našim web stranicama, na našoj internetskoj stranici kazaliste-retkovci.com. A evo, ja se nadam da će se oni svi koji su zainteresirani s nama pridružiti nama 30. siječnja u 19 sati na svečanosti otvorenja, s time da moramo naglasiti da će predpremijera predstave Čudo u Poskokovoj dragi zbog svake godine iznimnog i velikog interesa biti održana 28. siječnja u četvrtak u 19 sati i da je ulaz sve posjetitelje slobodan. Brzo povlastiti stolac u Retkovačko amatersko kazalište, stignite još. A što nije bilo na društvenim mrežama, nije se dogodilo, prema tome kliknite na njihov profil i doznajte sve ovo o čemu smo mi pričali sada, baš u onom trenutku kada budete planirali kako provesti jednu od večeri od 31. siječnja pa negdje tamo do 1. veljače, jel tako? Odlično, hvala još jednom i pozdrav cijeloj ekipi. Jurite na probu, ako se ne varam, jel tako? Jedno i drugo. Hvala na vremenu koje ste odvojili za program Osječke televizije. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu, dobro ste došli uvijek, a mi se nećemo puno odmaknuti zapravo iz Retkovaca, skoknut ćemo sada do Vukovara, jer tamo se naime vrlo skoro sprema obnova jednog od simbola grada heroja, a to je svakako Vukovarski vodotoranj. Priču o tome kako će isti izgledati nakon što se obnovi donosi naš ekspert za vukovarska pitanja, kolega Tihomir Novak.
Vukovarski vodotoranj jedan je od neprepoznatljivijih spomenika na žrtvu grada Vukovara, no i cijene koje je cijela Hrvatska morala platiti za svoju samostalnost. Godinama je ovaj simbol rata iznutra bio nedostupan javnosti, osim TV ekipama među kojima je bila i ona osječke televizije. No projekt obnove omogućit će Vukovarskom vodotornju novi život. Želimo i formalizirati i znači ispričati priču o hrvatskom zajedništvu, o vodotornju, simbolu tog hrvatskog zajedništva, prkosa iz Domovinskog rata, kada je vodotoranj upravo sa stijegom koji je vijorio na njegovom vrhu iz dana u dan odoljevao velikosrpskim napadima i silnim pogocima čije rane su i danas zapravo vidljive na njegovom tijelu. Pokroviteljstvo na cijelim projektom prihvatila i predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović prije nekoliko dana, kada je u Vukovaru bio njezin privremeni ured. Obnovu će voditi radionica arhitekture zaslužna i za obnovu dvorca Elc, no i izgradnju muzeja Vučedolske kulture. Konstrukcija vodotornja ostaće u današnjem obliku sa svojih 640 rana, rupa od projektila, a adaptirat će se da se spriječe nova oštećenja ili stradanja posjetitelja. Kad se popnemo gore u ovu memorijalnu sobu, kako smo je mi nazvali, u njoj će se nalaziti staza koja je vrlo krivudava, vrlo dugačka, vrlo neobična i tako dalje. Ona bi nas trebala evocirati na nekakvu stazu koja nam služi da se dođe od jednog mjesta do drugog, međutim taj put je vrlo drugačiji nego što smo ga zamišljali kad smo se uputili po toj stazi. S dunavske strane vodotornja dolazit će se do panoramskog dizala koje vodi do memorijalne sobe, gdje će se prikazivati autentične dokumentarne slike stradanja vodotornja i grada. Ekran na kojem će biti prikazivani dokumentarni isječci, filmovi, sve ono što se može prikupiti. Recimo i to da sam već kontaktirao Hrvatsku televiziju koja ima jedan golemi rezervoar tih inserata i snimaka iz Vukovara, gdje smo naišli na nekakve situacije gdje se čak vidi direktan udarac u toranji, kako se prašina diže s njega. Inače, cijeli projekt napravljen po principu samoodrživosti te konkretnih brojki turista koji je bila za ostale objekte ratnih stradanja u Vukovaru. Sukladno njegovom značenju, njegove snazi, iz koje očekujemo da će se generirati značajna posjećenost, vrlo je razborito i realno očekivati da će ostvarivati i izvjesne prihode i na taj način moći ne samo pokrivati troškove ovih 15 uposlenika, nego i osiguravati sredstva i za održavanje samog objekta, eventualno unapređenje izgleda okoliša. Novac za obnovu vodotornja počeo se prikupljati još 1998. kad je Zadarska županija uplatila 3 milijuna kuna. Projekt je vodilo Ministarstvo obnove i razvitka, no gdje je taj novac sada, uopće se ne zna. Kontaktirani su i Hrvatski institut za mostove i konstrukciju, odnosno Institut tehničkog veleučilišta u Zagrebu i Ministarstvo regionalnog razvoja. I obje institucije tvrde da one ne mogu dati informaciju o utrošenim sredstvima. Znači, napominjem, ta sredstva nikada nisu završila izravno na računu grada Vukovara. Procjenjuje se kako bi cijeli projekt koštao oko 20 milijuna kuna, a u projekt su pozvani da se uključe i građani donacijom na žiro račun. Mislim da i danas svjedočimo, a i u buduće ćemo svjedočiti to jednoj silnoj potrebi da se po najvažnijim pitanjima u povijesti, ali u perspektivi u Hrvatskoj ostvari jedno zajedništvo, jer nas naprosto povijest uči da smo najvažnije uspjehe i najveće pobjede uspjeli ostvariti samo kroz jedno svehrvatsko zajedništvo. Bude li sve išlo po planu, očekuje se kako bi do proljeća bila gotova dokumentacija s dozvolama, slijedi raspisivanje natječaja, a do ljeta bi mogli imati izvođača radova i njihov početak, za čiji se onda dovršetak očekuje oko godinu dana. Hvala kolege Tihomiru Novaku na informacijama koje nam je donio vezanim uz obnovu Vukovarskog tornja, a mi ćemo sada krenuti dalje i to najaviti jednu promociju spota koji ste
imali premijernu prigodu vidjeti u posljednjoj emisiji 2015. godine TV Koktela, a sa mnom u društvu, ako ste tada bili s nama, onda znate o čemu pričam, grupa Suzet, sa mnom u društvu, vokalistica, pjevačica Andreja Opačak, lijepi pozdrav, dobrodošla Andreja. A pozdrav i basistu, čovjeku koji je svježa krv u Suzetu, Josip Klajić, lijepi pozdrav, dobro večer. Pozdrav, dobro večer. Jesmo dobro? Odlično. Dakle, Novi svijet je pjesma koju smo imali prilike čuti. Hvala još jednom što ste nam ju donijeli pod bor koji je bio tu negdje onaj dan kad smo se mi tako sjajno zabavljali. A službena promocija slijedi vrlo, vrlo skoro, iduće srijede, ako ja dobro brojim, je li tako? Tako je, hvala ti Saša. Znači 27.1. u srijedu u klubu Peppermint. Evo, pozivam ovom prilikom i tebe i sve naše gledatelje. S radošću ću doći posjetiti ovaj, kako bi se na čisto hrvatskom reklo, event koji će zapravo još na višu razinu podići ovu sjajnu pjesmu. Novi svijet, moramo spomenuti one osnovne servisne informacije vezane za pjesmu, kako je nastala. Dakle, pjesma Novi svijet nastala je u suradnji sa Brunom Kovačićem, jednim izvrsnim gitaristom, svi ga znate, jel? Koji je radio tekst i aranžman, a glazbu potpisujemo Damir Bojanić, gitarist, i ja. Što se tiče novosti u Suzetu, Josipe, vi ste novi član. Ja sam, da, novi član. Od kada? Pa je to od snimanja spota nekih. Malo prije nešto. Da, malo da. Prije snimanja spota. Znači nekih možda 2 mjeseca ili tako nešto. Potpuno svježa krv. Potpuno. Kakva je transfuzijska slika sada Suzeta od kad je Josip svoju krvnu grupu? Prekrasno, mogu ti reći. Baš je lijepo. Odlično. Kako se vi osjećate? Izvrsno, super je, ekipa je dobra. Jel je jedan potpuno novi svijet? Je, je. U čemu se najviše očituje? Pa, meni je najvažnije što se onako baš lijepo slažemo, fino, lijepo kritički se osvrnemo na sve što smo odsvirali i pričam za probe. I što je to prijateljstvo. Da, stvar. Baš smo onako, baš volimo prijateljstvo. I ljubav prema glazbi. I ljubav prema glazbi, a ljubavi će, čini mi se, one prijateljske i prema glazbi biti i u Peppermintu iduće srijede. Jer naime, nećete tamo biti sami, osnažili se još malo. E tako, imamo i naše goste, to je grupa Fluentes i Goran Bošković i Ljudevit Laušin i Red Rustersija, oni su naši gosti. Moram priznati da mi se sviđa odabir, ali s druge strane igrali ste onako, što bi se reklo, na zihericu, jer gdje se pojave Fluentesi u suradnji sa Suzetom i još Red Rustersima. Ljudi dragi, koliko će to trajati? Dobra kombinacija. Zašto to nije vikend? Da. Mogli bi se... Znaš zašto nije vikend? Ja ti moram reći, zato što će u Peppermintu biti jako puno glazbenika, naših prijatelja, koji vikendom sviraju, imaju koncerte, gaže i tako dalje, pa smo se zato odlučili za ovaj dan. Najbolji. Imaju ispričnicu, da. No neće samo biti tu oni koji će raditi te večeri, bit će puno glazbenika koji će i uživati u onome što ste vi pripremili. Tko nam stiže? Joj, dolazi jako puno glazbenika, znači počevši od gospodina Miroslava Škore koji je ispred naše izdavačke kuće Kampus, zatim Bruno Kovačić, Ivana Plehinger, onda naše osječke snage, Igor Delač, Mario Rot iz grupe Vigor, Blanka Došen. Nije u Sloveniji tada? Ne, nije u Sloveniji. Šomi, Šorti nam dolazi, stvarno jako puno ljudi, sada se neko ne uvrijedi, Krešo Tolji iz Pasaža, Bero Crnković, više odlično. Ne znam. Sve poznata lica i još poznati i, da tako kažem, voljeniji glasovi kada je naša publika u pitanju. Josipe, za kraj, s čim su vas nagovorili da dođete u Suzet osim šarmom kad je Andreja u pitanju? Glazba mi se sviđa, volim to i vidio sam da na kad sam ih upoznao, vidio sam da je dobra ekipa, da vole da to, da vole sve. Da ne možeš naći bolje benda. Nema boljeg benda. Nema boljeg benda. Pa se evo i moja osrednjost
podignuto svojom kvalitetom. Ja što smo skromni, a jedva čekam da ga čuješ, onda ćeš sve shvatiti. Odlično, bas, gitara, jedva čekam. Ne znam, bolje svira ili pjeva. Jedan riff na gitari u srijedu, prema tome budite tamo gdje će biti dobra glazba i gdje će se premijerno prikazati spot, a mi ćemo biti koračić dva ili nešto malo manje od tjedan dana ispred ostalih i nagovoriti vas i glazbom u 4 minute i 20 sekundi, čini mi se, da traje pjesma Novi svijet, slušamo sada, onda idemo dalje. Andreja i Josipe, hvala lijepo. Hvala tebi. Hvala tebi. Znam sve o tebi, tvoje oči govore. Kreni prema meni, uzmi me u naručje. Ženo, nevažno. Danas ljudi ne vide. Ti si
uvijek mi je nekako nakon ovako skladne, dobre i poticajne glazbe teško nastaviti pričati, jer znam da je posebno zahtjevno zadržati vašu koncentraciju i zato onda pozovem u goste čovjeka koji će to sigurno učiniti odmah čim progovori, jer nam je komunikacija zapravo jako bitna, a i kad znamo umješno i kvalitetno komunicirati, onda nekako i publika odreagira na onaj najkvalitetniji mogući način. O komunikaciji i jeziku u javnom govoru malo ćemo prozboriti s profesorom na Filozofskom fakultetu. Profesor Branko Kuna je moj gost. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala na poziv u emisiju. Kako ste? Loše. Sad mi se dogodio jedan deja vu, što bi se reklo. Da. U prvoj emisiji, kada sam s kolegicom Biljanom Kovačić radio na ovoj istoj televiziji, u ovom istom studiju 2009. godine, vi ste bili gost, snimali smo negdje u gradu, a pričali smo o knjizi Tomislava Ladana Moć riječi. Sjećate se? Kako da ne? Evo, u Copacabani smo bili, je li? Tako je. Od toga je prošlo 7 godina i zaista... Nevjerojatno. Zaista zvuči onako. Puno je emisija iza nas. Drago mi je da ste i večeras s nama. O jeziku u javnoj komunikaciji može se zapravo govoriti iz više kutova, složit ćete se sa mnom, no ona koja je nekako možda najnaglašenija jest upravo ta kako će publika u datom trenutku doživjeti taj govor. Da. Javna je komunikacija opća pojava, opći društveni fenomen. Jednostavno, ona je i uvjet uspostave bilo koje zajednice. Zato je svako društvo, naravno, zainteresirano za kanale javne komunikacije i za jezik koji se u toj javnoj komunikaciji zajednica kojim se služi. Veoma je bitno voditi računa da ona nije jednoznačna, da je to vrlo slojevit pojam. Tako kada govorimo o njoj, onda tu mislimo na jezik medija ili različite dijelove njezine, medijski diskurs, politički diskurs, administrativni, javna komunikacija i ono što se govori u školi i kako se govori. A mi smo zapravo nekako mediji posebno izloženi pod lupom jezičnih stručnjaka. Pa evo, kako vi možete zapravo reći i osobno zadovoljstvo ili nešto malo manje iskazano zadovoljstvo time? A to je teško konkretno odgovoriti, ali ja mislim da vi niste samo pod lupom jezičnih stručnjaka, već svih pripadnika društva, cijele jezične zajednice. Teško je sada u ovom trenutku reći javna je komunikacija onakva kako je i društvo u svakom slučaju. To je nešto što je usko povezano. Da. Odnosno, utječe jedno na drugo, rekli biste. Da. Činjenica jest, recimo, da zadnjih mjeseci da je napetost u tim kanalima malo pojačana. Buke ima. Mislim da će se sada ona stišati kako su izbori iza nas. Izaći se. Pa moguće, da. Moguće. Ako aludirate ili na uspostavu vlade. Moguće i kad se malo sve uspostavi na neke malo čvršće temelje, onda bi zaista i ta komunikacija mogla biti. Ali ta buka koju ste spomenuli zna biti koliko zbunjujuća, toliko možda medijima i intrigantna za neko dodatno propitivanje. Bili ste i sami pripadnik sedme sile, novinar. Je li još uvijek i vama radi taj novinarski živac? Naravno, pokušavam to upotrijebiti i u nastavi na fakultetu. Jasno je da kada jednom budeš novinar, da si uvijek zainteresiran za određene pojave. U konačnici ono što pišem, što predajem je u izravnoj vezi. Dakle, jasno je da je jezik medija podložan prikazivanju onih fenomena koji su pioniri u govoru, u jeziku,
uvijek lako se uočavaju i isplivavaju na površinu. I mediji nisu samo mjesto za uporabu govora, već i mediji podučavaju i poučavaju. Istodobno. To im je zapravo i funkcija. Ono što može biti korak više u tom medijskom podučavanju, sami ste spomenuli i da i u nastavi znate zapravo ostvariti suradnju s medijima. Ona je ostvarena s vašim studentima druge godine poslije diplomskog, je li tako? Ne, diplomskog studija. Diplomskog studija. Malo me ova Bolonja i terminologija buni, ali diplomski studij u pitanju. A mediji na kojem ste pronašli nekako oazu jest studentski radio Unios u Osijeku. Pa da, htjeli smo iskoristiti tu činjenicu da se osječka medijska scena obogatila za još jedan radio, još jednu radijsku postaju, a budući da je studentska, evo od ove godine sam se onda i uključio, iako studenti koji slušaju kolegi pragmalingvistiku i do sada su sudjelovali svojim prilozima, studentskim radovima u emisijama Hrvatskog radija. Riječ je zapravo o emisiji Usudi se reći, koja je krenula nedavno. Tko se usuđuje što reći? Emisija se zove Usudi se čuti. Pardon, ispričavam se. Dakle, ona se sastoji od autorskih emisija. To su polusatne emisije koje studenti ispunjavaju svojim razgovorima, anketama, ali i izborom glazbe. Do sada su radili seminare, usmeno i pismeno ih izlagali. Ovaj put su dobili zadatak izraditi jednu emisiju. Moram priznati da to nije išlo lako, bilo i otpora, jer je činjenica da radim s populacijom koja radio baš i ne sluša. Oni to sami i priznaju. Da. Međutim, to će im dobro doći budući da su to više manje studenti nastavničkih studija. Oni će u nastavi, za pola godine su svršeni studenti, profesori, oni će se sigurno s tim iskustvima moći okoristiti koje su stekli radeći na emisijama. U pravilu, budući da je to pragmalingvistika, mi se bavimo fenomenima volje i učinaka u komunikaciji, tako da je onda izbor tema bio time i određen. Da, komunikacija je zapravo ključni pojam svega toga. Ono što je meni posebno zapalo za oko je jedna emisija koja će mi zapeti za uho jamačno kad bude emitirana, nije još, ali zove se, čini mi se, Netko iritira, onda ga netko citira, tako nekako. E sad, tko koga iritira, mogli bismo o tome nadugačko i naširoko, jer svatko od nas ima neku svoju točku koja možda i taj negativni osjećaj izazove u javnoj komunikaciji. Ali ono što mi se sviđa, što sam zamijetio u ovim emisijama, je upravo taj terenski dio cijele priče. Naravno, htio sam izbjeći da se emisija svede na razgovor, dovođenje gosta u studio i postavljanje pitanja. Svaka emisija sastoji se od brojnih sugovornika, ali isto tako i zvukovnih glazbenih priloga. Tako da sigurno to obogačuje. Emisiju koju ste spomenuli, kao i zapravo i sve ostale, tiču se fenomena uporabe jezika. Od problema u prevođenju, od dvojezičnosti. A sama ta tema koju ste izdvojili obrađuje zapravo jedan društveni fenomen kako se ulazi u javni govor, u fraze, u poslovice, a da pri tome se i ne u kulturi ne ostavlja nekakav dublji trag. Dakle, studentica Ramona Romić je pokušala osvijestiti taj fenomen Zdravka Mamića, odnosno njegova govora, određenih njegovih izjava koje su danas nadahnule kazališne redatelje, televizijske redatelje. Pa i filmske redatelje i scenariste.
Tako je, ali i sindikate. Mi možemo vidjeti na radničkim prosvjedima da se nose natpisi, transparenti sa riječima Zdravka Mamića, čiji istupi u javnosti veoma često mogu biti okarakterizirani kao društveno prihvatljivi ili društveno rubni. Možete li se vi kao profesor hrvatskog jezika na Filozofskom fakultetu nekako slušajući zaista često i nekako pogrešno izgovorenih riječi i naglasaka u medijima pa i od strane novinara naviknuti na to ili vam to baš uvijek bode uši? Pa ne toliko, ali evo sada aktualni mandatar, budući premijer, već sam primijetio izgovor njegov kao da je iz Zagreba ili iz Međimurja, dakle Orešković se govori, a on podrijetlom je, njegovi roditelji su iz Like, prema tome on sigurno svoje prezime izgovara Orešković. A kad smo kod njega, prvi nastup njegov kada je u društvu predsjednice Republike zapravo ona ga predstavljala kao budućeg mandatara, iznenadio nas je način na koji priča hrvatski jezik s tim jakim kanadskim, dakle, naglaskom i izraženim načinom. Je li onda su brojni komentari znali biti i da to nije bitno, da je bitno kako će raditi. Kako gledate na to? Ma da, gospodin Orešković je bio pod velikim pritiskom, lupom javnosti. Osjećala se i trema o njegovom govoru, ali zaista mislim da nema mjesta malicioznosti. Mislim da je zaista napredovao u smislu sigurnosti svog nastupa i hrvatskog jezika, odnosno izgovora hrvatskog jezika u nastupima koji su uslijedili nakon tog prvog. Pa ja toliko sada baš i ne pratim, moram priznati, ali sam siguran da će boravkom u Hrvatskoj njegov izgovor biti sve bolji. Vidjet ćemo, pratit ćemo u svakom slučaju i bit će možda i prigoda za neke druge analize. Profesore Kuna, hvala vam lijepa na gostovanju. Dobrodošli ste sa zanimljivim temama, pa i studentima u emisiju svakako. Hvala na pozivu i nadam se da će Osječka televizija pratiti što to studenti Filozofskog fakulteta rade. Uvijek. A ono što volimo svi zajedno pratiti jest i očekivati zapravo jest kandidatura Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture. Vrlo brzo će uslijediti onaj datum kada ćemo znati koji će to hrvatski grad 2020. Ponijeti ovu prestižnu titulu, a u Osječkoj gradskoj upravi ovoga se tjedna, početkom tjedna, dogodio jedan sastanak sa ljudima koji iz čitave regije podržavaju i pušu u jedra osječkoj ekipi da do ove titule što je moguće uvjerljivije i dođe. Na tom sastanku bila i naša ekipa, detalje donosi kolegica Karmela Bebek. U Kuhačevoj 9 sve se češće pogledava na kalendar, blizu je dan istine koja bi mogla promijeniti budućnost Osijeka. Pritom je 25. ožujka dan D, kada će se znati je li Osijek impresionirao Europu do mjere da bude inauguriran za kulturnu prijestolnicu. Ovo je sad finalni izlučni krug. 10. veljače predajemo finalnu kandidaturu, odnosno bid book, dakle elaborat o kandidaturi, u Ministarstvo kulture, koje to onda prosljeđuje Europskoj komisiji. Prezentacija naša kandidature će se održati u Zagrebu 23. ožujka i vjerojatno ćemo u svega dan ili dva nakon toga dobiti odluku. Dakle, 25. ožujka ove godine bismo mi trebali znati koji grad u Hrvatskoj će biti Europska prijestolnica kulture, jedan od četiri finalista. Dakle, osim Osijeka tu su Dubrovnik, Rijeka i Pula. Želja je svima ista jer kad grad dobije naslov Europskog glavnog grada kulture, tijekom cijele jedne godine u njemu se održavaju manifestacije, priredbe, instalacije, jednogodišnjim nošenjem ove titule, izabrani gradovi dobivaju povećanu javnu pozornost i mnoštvo posjetitelja. S obzirom na
to kakve pozitivne kritike smo dobili na prvi Beatbook, dakle proljetost, ja sam vrlo optimističan zbog načina kako smo ga popravili u drugom krugu. Što god se dogodilo, osječki projekti koji su za ovu priču zamišljeni će se dogoditi u Osijeku, bili mi predstavnica kulture ili ne, da pače, malo će se možda rastegnuti, neke će biti i ranije onda gotovi, nećemo čekati 2020 da ih provedemo, nego ćemo naprosto i gledat prije uklopiti u svoja vlastita proračunska sredstva. Za pobjedu Osijeka navijaju tako svi gradovi Slavonije pa i regije. Brojni gradonačelnici okupili su se danas s ciljem da vide koliko tko može doprinijeti u završnici. Kandidatura mora biti kandidatura grada, ali se ona smije proširiti na regiju. Dakle, to nije isključena stvar, ali nije mogla biti kandidatura Slavonije, nego mora biti jednoga grada koji za sobom smije povući regiju. Upravo to sada radimo, jer u ovoj fazi kada smo pred sam kraj, kada su programske okosnice već utvrđene dobrano, kada su nekakvi glavni noseći programi utvrđeni. Sada se smijemo baviti i imamo vremena baviti tim nekakvim dodacima na priču koji će nam i osigurati veće šanse za pobjedu, ali i projektu u slučaju uspjeha učiniti puno interesantnije. A izrazi potpore stizali su i od preko granice. Sve opet u ovom momentu ide u prilog Osijeku i podršci za kandidaturu koju je Osijek istakao, a mi svi naravno s punom snagom podržavamo sa željom da Osijek bude europska gledateljska kultura. Snažna konkurencija ne dopušta nikakva predviđanja, niti se može znati koji hrvatski grad ima faktor X. No Osječani ostaju do kraja sigurni u sebe. A mi ćemo s jednim kulturnim proizvodom ili kulturnom činjenicom na koju smo strahovito ponosni osnažiti ovaj faktor X koji je naša Karmela spomenula na kraju svoga priloga, na kojem joj zahvaljujemo kada je TV Koktel u pitanju. A ansambl o kojem ćemo pričati i čiji ćemo humanitarni nedjeljni koncert u HNK-u najaviti je dakako vokalni ansambl Brevis. Sa mnom u društvu su dvije krasne dame i apsolutno uživam. Majda Milinović, dobro večer, dobrodošla. Dobro večer. Nera Mamić, također, dobrodošlica. Jesmo dobre djevojke? Jesmo. Pogotovo kad dobijemo ovako dobrodošlice i ovake lijepe riječi na samom početku. Vi ćete to opravdati već, vjerujem, na probi koju mi nećemo čuti, koja slijedi. Koja slijedi sigurno, za par minuta. Ali vrlo brzo ćemo se svi zaista uvjeriti, oni koji nisu, a takvih vjerujem da i nema. Naime, koncert u nedjelju je zapravo jedna uvertira za nešto veliko, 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 što se nama ovako iz perspektive koji vas volimo pratiti čini kao još samo jedno u nizu. Ja znam da vi na to natjecanje u Rusiju idete onako punim, punim srcem, ali evo, što nas to čeka prvo u Rusiji, a onda i o koncertu? Pa evo, kao što ste već i najavili, čeka nas nešto veliko, a to je svjetsko prvenstvo mladih pjevačkih zborova u Rusiji, u Sankt Petersburgu. Mi smo eto imale čast da smo kao jedine predstavnice Hrvatske pozvane tamo nastupiti, predstaviti Hrvatsku, predstaviti naš grad, Osječko-baransku županiju. I evo, putujemo 15. veljače, tamo smo do 23. veljače, natječemo se, pjevamo, u Osijeku se sada još uvijek žustro pripremamo, odrađujemo probe i eto, nadamo se da ćemo ponovno opravdati titulu i povjerenje svih koji nas podržavaju. Ma ja sam u to sigura. Nera, kako teku pripreme? Pa pripreme su kao i uvijek naporne, jer je to nešto veliko, nešto nekakav vrhunac svakog zbora. Nakon jednog Carnegie Halla u New Yorku, naravno, nismo se opustili, idemo u jedan veliki Sankt Petersburg. Tako da su Carnegie pripreme konstantne su zapravo, ono svakodnevno nekako vježbanje, pripremanje. Tamo ćemo izvesti i izvedbe u sklopu našeg konstantnog nekakvog repertoara koji izvodimo i na našim koncertima, ali će biti i pjesama koje smo baš za to, ajmo reći, natjecanje pripremile upravo zbog tog natjecanja. Tako da je ono zanimljivo u svakom slučaju raditi.
Da, zapravo, ako se smijem nadovezati, naravno. Radi se zapravo o dosta složenom natjecanju jer se odvija u četiri različite etape i svaka od njih je zahtijevala posebnu pripremu programa kako bi onda išli iz jedne u drugu i evo ja se nadam da ćemo mi doći do te posljednje i da ćemo ponovno uspjeti nekako potaknuta svim dosadašnjim iskustvima našom dirigenticom Antonetom Radoća Jerković, Davorom duhom. Dedićem koji nas vječito guraju i vuku, ja vjerujem da će to ponovno biti izvrsno. Ono što će sigurno biti izvrsno je koncert u nedjelju u HNK-u na koji želimo pozvati naše gledatelje i gledateljice iz razloga što će taj koncert biti prigoda da i vi date svoj doprinos tome da djevojke, njih 44 ako se ne varam, je li da, tako, da. Spokojno ode u Rusiju. Naravno da ta velika putovanja i koštaju, prema tome trebamo im svi malo pomoći. O čemu se radi na ovom humanitarnom koncertu, Majda? Pa riječ je o koncertu naziva Brevisica i prijatelji i baš kao što sami naziv kaže, mi smo odlučili pozvati svoje prijatelje u obliku i izvođača, ali i same publike koja će doći slušati i podržati nas. Pa će tako na koncertu osim nas nastupiti i Dječji zbor Osječki Zumbići s kojima smo eto vrlo bliske i nekako u obiteljskoj vezi. Zatim Goran Bošković iz osječke grupe Fluentes, osječki No Jazz Band s kojim imamo isto posebnu poveznicu jer naš dugogodišnji klavirski suradnik Davor Dedić tamo također svira. I nastupit će solisti umjetničke akademije, solisti studenti solo pjevanja. U publici će, eto, nadam se, biti naši prijatelji, eto, imamo sreću i vrlo smo radosni što je već sada odaziv na koncert jako velik. Ljudi su prepoznali ponovno našu kvalitetu, odlučili nas podržati i evo, mogu reći da smo zapravo već dobar dio karata i prodali i nadam se da ćemo napuniti Osječko narodno kazalište i da ćemo svi zajedno uživati u toj prekrasnoj atmosferi. Karata ima još, slobodno si pribavite svoju da. Kako bi zaista uživali u nedjelju, a djevojkama će to ovom zgodom značiti jako, jako puno. Nera, otkad seže ljubav i članstvo u ovom ansamblu? Pa zapravo svako članstvo u ansamblu Brevis kreće sa članstvom u Zumbićima, odnosno u mlađa grupa. Zakasnija sam za obje. Tako je. Pa ja sam u biti Zumbička, jel, od neke četvrte godine života. Sad imam 17, tako da to je to već 13 i pol recimo godina sam u toj glazbenoj radionici Polifoniji. Ta ljubav je konstantna, znači cijelo to nekako vrijeme i naša samo mentorica. Raste. Da, raste zapravo cijelo vrijeme. Ona. Raste iz trenutka, iz note u notu, tako, da. Rekli bismo da. To tako. Puno je zapravo, Majda, projekata koji su prošli i kroz vaše glasnice otkad ste u Brevisima. Uvijek se volim vratiti onako s knedlom u grlu od tog užitka i zapravo nevjerojatne činjenice da ste bili u Carnegie Hallu. Vaše sjećanje na te trenutke? Moje sjećanje na današnji dan baš posebno, zato što je danas točno to je tri danas. Godine. Danas je točno tri godine da smo nastupili u Carnegie Hallu. Mislim da taman u ovo vrijeme nekako, da su bili večernji sati, 19-20 sati, tako nešto. Tako da evo, baš ste nas uhvatili u posebno osjećajnom i emotivnom trenutku kada se toga posebno prisjećamo. Danas smo i na svom Facebooku objavili sliku i sve Brevisice su to danas podijelile sa svojim prijateljima. Jer je to jedan trenutak koji je zapravo, mogu reći, vrhunac za svakog glazbenika. Tamo su nastupila takva glazbena imena da je to stvar stvarno prestiža i velike časti stati na tu pozornicu, predstaviti Hrvatsku, predstaviti naš rad, naše umjetničke nekakve dosege i počet ću plakat. Uvijek se, upravo sam to htio reći, uvijek se neka suza pronađe u kutku oka. Da. To je suza koja je odraz nevjerojatnog ponosa i nevjerojatnog entuzijazma koje ove krasne djevojke zajedno s ljudima koji ih vode iz trenutka u trenutak siju kamo god pođu, a s druge strane
i nama čini to da se osjećamo ponosnim što dolazimo iz istog grada, odakle su znate i Brevisice. Ono što moramo još reći, Rusija, tamo je hladno, ali sigurno ćete zagrijati srca i te publike. Koliko se zborova natječe? Natječemo se u dosta velikoj konkurenciji, riječ je o 38 zborova. Mi smo, kao što sam rekla, jedini predstavnici Hrvatske. Zapravo je većina zborova sa prostora bivšeg Sovjetskog saveza i nekoliko nas iz Europe. Kao što ste već rekli, temperature su tamo znatno niže nego kod nas, ali evo i sada nam možda čak i ovo vrijeme kod nas ide u prilog da nekako ne osjetimo previše tu temperaturnu razliku. Čuvat ćemo se, pazit koliko možemo, kupujemo pernate jakne, kupujemo sve što nam je potrebno da se odlično ne smrznemo, da se sačuvamo i da odradimo svoj zadatak, ono zbog čega idemo. Odlično, vidimo se u nedjelju u 19.30 u HNK-u. Djevojke moje, lijepi pozdrav vama i hvala vam puno na ovom gostovanju. Pozdravit ćemo naravno i tetu Netu, koja je malo bolesna, ali zato smo sigurni da će u nedjelju biti u punoj formi kako bi zaista i ovaj koncert bio odrađen, iako ne volim baš tu riječ, ali evo sad je izletjela na najbolji mogući način. Djevojke iz Rusije, s ljubavlju ćete namahati, jel tako? Naravno, poslat razglednicu. Odlično, može i tako. Mi vam s ljubavlju da kako mašemo i s Osječke televizije do sljedećeg četvrtka. Lijepi pozdrav.